Lijep pozdrav svima, zovem se Urša, ona je že rekla, ne? Ja sam majka 3 dece i sam bivša zagovornica pobačaja. Moje mišljenje je nekad bilo da je pobačaj dopušten u nekim hitnim slučajevima. Kao studentica 2 puta imala sam priliku savjetovati prijateljici da ne pobaci svoje dijete, ali zbog neznanja, nažalost, nisam rekla nič. Kasnije, kad sam shvatila tko je zapravo nerođeno dijete i što mu pobačaj učini, danas sam ponosna zagovornica života od začeća do prirodne smrti. Primjer moje prijateljice naučio me da trauma pobačaja ne nestane s vremenom, već se samo pretvara u druge oblike patnje. Drago mi je što sam danas ovdje s vama, svojim prijateljima iz Slovenije i da naše zastave vjore među vašima. U tome vidim znak mira i suživota izmed naših država. Kao susjedi uvijek smo pronalazili ljudska i konstruktivna rješenja za jedne i druge probleme. Ali nemojmo se pretvarati da je slučaj majke Mirele, koja želi pobaciti u Sloveniji, čin suosjećanja između 2 zemlje. Nije suosjećanje oduzeti život hrvatskemu djetetu u našim slovenskim bolnicama ispod izgovorom etike. Ne, nisam ponosna na to. Nisam ponosna na to, ne ja, ne svi mi koji ovdje stojimo danas, ni brojni drugi Slovenci. Bila bih ponosna kada bi slovenski stručnjaci svojim medicinskom znanjem mogli prihvaćati stranu djecu na liječenje, a ne da oni dolaze k nama umrijeti. Ovo nije suosjećanje, ovo nije pomoć. Ja ne želim da Slovenija postane poznata kao zemlja abortivnog turizma. Mi danas ovdje zagovaramo nultu toleranciju prema nasilju nad nerođenim djecom. Ovdje bih se obratila stručnim komisijama u Sloveniji. Kako je moguće da abortus u kasnoj trudnoći s jedne strane granica nije etički prihvatljiva, a s druge strane jest? U Sloveniji se je pravo možno pitati o profesionalnosti i etičnosti takozvane etičke komisije, jer je nedavno u Sloveniji bio slučaj kada je dječak morao umrijeti nasilno smrći u 36. tjednom trudnoće jer mu je bio dijagnosticiran Downov sindrom. I to je, nažalost, nije jedini slučaj. Vidite, mi imamo zakone koji bi trebali zaštititi djecu od tragedije pobačaja, ali čini se da ih je vrlo jednostavno zaobići. I to nije u redu. I okupljat ćemo se na hodu za život dok se srca ljudi ne promijene. Ovom prilikom vas pozivam da se pridružite nama, Slovencima, na pohodu za život u Ljubljani 1. listopada, da podignemo razinu poštivanja svakog ljudskog života od začeća do prirodne smrti. Dobrodošli! Hvala vam! Život je! Život je! Bog! Hvala Urši na njezinom govoru. Prije nego što završim govor, obavještavam da mi je donesen Huawei mobitel koji je negdje izgubljen, pa evo ako netko traži mobitel, dođite ovdje. I hvala Urši i našim prijateljima iz Slovenije i trenutno smo na samom kraju našeg programa.
Prije zaključka vas želim podsjetiti da su se danas na preko 60 lokacija u Zagrebu trebale vijoriti zastave Hoda za život kao i prethodnih godina. Grad je Hodu za život zato izdao potvrdu još 14. travnja da bi gradonačelnik Tomašević zabranio vješanje zastava u maniri nametanja jednoumlja nepoznatom pluralnom društvu. Diskriminacija neistomišljenika, uskraćivanje prava na život temeljem nečije procjene o kvaliteti nečijeg života, scenariji su već viđeni u prošlosti u nacionalsocijalizmu i u komunizmu. Ne želimo se vraćati u vrijeme kad su eugenika i jednoumlje bili dio državne politike. Mi se zalažemo za demokraciju, poštivanje ljudskih prava, osobito onoga prava bez kojeg se druga prava niti ne mogu konzumirati. Prava na život. I za kraj, hvala našim brojnim volonterima i redarima. Bez njih i njihova nesebičnog rada Hod ne bi bio ovako velik događaj. Vjerujem da ćemo s ovoga mjesta svi otići bogatiji, ispunjeniji i zadovoljniji. Vjerujem da ćemo svi u svojoj svakodnevnici braniti dostojanstvo svakog čovjeka, njegovo pravo na život od začeća do prirodne smrti. Hvala vam i vidimo se sljedeće godine.